kad Allah subhanahu wa ta'ala govori o svome svojstvu ilmu, o apsolutnom i savršenom i sveobuhvatnom znanju, Allah dželešanuhu se ne libi čak navesti primjer u Kur'an i Kerimu opadanja lišća, kada kaže ne postoji na dunjaluku i ne opadne na dunjaluku ni jedan list, a da gospodar svjetova za njega ne zna. Niti postoji jedna košpica, jedno zrno u utrobi zemlje, suho ili vlažno, a da gospodar svjetova za njega ne zna. Niti postoji mali i crni mrav u mrkloj noći koji hoda po površini zemlje, a da gospodar svjetova za njega ne zna. A mi smo uvjereni da Allah dželešanu poznaje i sve što se dešava i što se događa. Allah subhanahu wa ta'ala na različite načine govori o svome znanju. On se ne libi u Kur'an Kerimu govoriti da zna i za najmanji list koji otpadne bilo gdje na zemlji, da zna i za najsitniju košpicu, zrno koje se krije u utrobi zemlje, ali i da zna za najudaljenije galaksije. I njegovo znanje je apsolutno i savršeno, a naše je ograničeno i nepotpuno. Allah subhanahu wa ta'ala, uspoređujući svoje čovjekovo znanje, naglašava da je njegovo znanje apsolutno, a da je čovjekovo nesavršeno i ograničeno. Možemo navesti zadnji ajet sure Lukman u kome gospodar svjetova kaže da samo on uzvišeni zna kada će sudnji dan i da samo on zna kada će kiša pasti i da samo on zna što se krije u maternicama majki naši, a da čovjek ne zna ni šta će sutra steći ni u kojoj će zemlji umrijeti. Samo je Allah onaj koji je o svemu obaviješten i samo je on onaj čije je znanje potpuno i savršeno.